Protiv. Protiv. Ti protiv. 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 Ja sam protiv jer mislim da je to jedina opcija. Imam troje djece, krasnu obitelj i protiv sam onoga za što se ovaj referendum zalaže. I u njihovo ime i svoje. Protiv sam zato jer smatram da svatko smije voljeti i živjeti kako on sam želi. Zato jer želim živjeti u društvu slobodnih ljudi i zato jer svatko ima pravo voljeti i biti voljen. Ja sam protiv jer su ljubav, brak, obitelj i sloboda pravo svakoga od nas. Ljubav je jedino učinje od Boga u kojem možemo biti potpuno sigurni. Sve ostale zakone pisao je čovjek. Zato što bi se sramilo živjeti u društvu koji diskriminira. Svaka zajednica koja onemogućuje sreću pojedinca da pritom ne gubi ništa od vlastite, ne može biti sretna zajednica. Zato ja glasam protiv. Ne mogu vjerovati da se u današnje vrijeme, u 21. stoljeću, vodi ovom, uopće da se poteže ovo pitanje i, you know, peace. I'm against discrimination of any minority, a ja sam protiv diskriminacije bilo koje manjine. Želim živjeti u Hrvatskoj prihvaćanja drugoga. Nemojte dopustiti da itko vašu djecu naziva moralnim nakazama. Glasajte protiv bilo koje vrste diskriminacije. Napad na slobodu i dostojanstvo bilo koga od moje braće i sestara je napad na slobodu i dostojanstvo i mene osobno. I smatram da ne živimo više u kamenom dobu, već u 21. stoljeću, gdje ljubav i tolerancija otvaraju sva vrata. I zato glasam protiv. Glasam protiv isključivosti i netolerancije. Ako ste i vi protiv svake vrste diskriminacije, bilo vjerske, nacionalne, onda na ovom referendumu zaokružite protiv. Jer mi bi svi trebali biti za ljubav, a ne dopusti da u Hrvatskoj postoje građani drugog reda. Podržavati različitost koja nikog ničim ne ugrožava, za mene je ljudski čin koja sprečava bilo kakav vid diskriminacije, zato glasam protiv. To što sam se ja slučajno rodila kao većina ne daje mi apsolutno nikakva prava da ograničavam prava manjine. Izgradimo zemlju slobodnog uma, slobodnog duha i slobodnog srca. Glasajte za slobodu, glasajte za jednakost, glasajte protiv. Budite protiv zato što se moramo suprotstaviti talibanizaciji Hrvatske i moramo biti država koja poštuje sve svoje građane bez obzira na njihovu različitost. Glasat ću protiv zbog svoje obitelji i zbog svih obitelji koji grade nekakve normalne ljudske odnose između sebe. Biti protiv ovaj puta znači biti za pravu obitelj, znači biti za ljubav, znači biti za razumijevanje i podršku onima kojima takva podrška treba. I zato izađite u nedjelju i glasajte protiv, glasajte za ljubav. Volim ovu zemlju i želim da ona postane siguran dom i utočište za svakoga. Prava iskrena ljubav ne poznaje spol i zato ja glasam protiv, glasajte i vi. Zato jer ne vidim ni jedan moralan, dobar, ljudski ili pristojan razlog zašto bi glasao bilo kako drugo. Ne mogu se pomiriti sa činjenicom da ljubav nije ista za sve. Zaokružite protiv jer vjerujete u ljubav. Zaokružite protiv jer vjerujete u bolju Hrvatsku. Jednostavno, zaokružite protiv za bolje svih građana Republike Hrvatske. Želim živjeti u Hrvatskoj jednakih mogućnosti za sve građane i građanke. Želim živjeti u Hrvatskoj ljubavi i mira. Full addiction. I can never let your loving go.